Prije same najave ove naše natjecateljske sezone, ja bi isto predstavio našeg novog trenera u ovoj sezoni, gospodina Romea Vinovca, kapitena Ivana Karačića i naša dva nova igrača, Antu Đuguma i Kevina Brauna. Ostali dio ekipe uglavnom čine momci koji su ponikli u našem omladinskom pogonu, ali o tom dijelu će više gospodin Belinovac. Ja bih još samo isto ponovio i najavio ovu sutrašnju utakmicu, preko sutrašnju, ispričavam se, memorijalnu utakmicu između Hrvatskog košarkaškog kluba Široki i košarkaškog kluba Đoli iz Šibenika. Utakmica će biti u 18 sati, te ovim putem pozivam sve gledatelje da dođu pogledati našu novu ekipu. Za sve gledatelje smo pripremili jednu nagradnu igru. Prva nagrada biti dres košarkaškog kluba Široki, imamo i ostalih nagrada. Tako da se vrijedi doći i pogledati. Ove sezone smo pokrenuli u sklopu košarkaškog kluba i školu košarki, koja nosi naziv u mom pokojnom ocu, profesoru Stanku Jelčiću Čanki. Cilj nam je omasoviti tu školu košarke, jer htjeli ne htjeli priznati, došlo je do malog osipanja. Uzroci tih osipanja su prvenstveno u neigranju ABA lige i onda automatizmom to jedan broj djece je izašao iz toga. Sad već neka dva tjedna dosta smo prisutni po školama i po medijima, portalima, gdje ponovo pokušavamo okupiti tu mladež i dovesti u dvoranu. Od ove sezone šest omladinskog pogona je gospodin Damir Vujanović i pored gospodina Vujanovića sa djecom rade treneri Lubanja Mirko, Jelić Igor i Penović Vedran. Isto tako smo, pored ovih naših postojećih selekcija koje se natječu u Ligi Herceg Bosne za mlade, juniora kadeta i mlađih kadeta, osnovali još jednu kadetsku i jednu mlađu kadetsku ekipu. Tako da toj djeci koja treniraju ponudimo sve čari ovog sporta i da mogu obući ovaj dres i otići na utakmicu i osjetiti parket onako kako bi oni to željeli. Ja se želim zahvaliti povjerenju koje mi je ovaj veliki klub, ova velika institucija Hrvatskog sporta u Bosni i Hercegovini ukazala. Znači, mislim da u ovom trenutku ta situacija staje u tri riječi. Prva riječ je ljubav, druga riječ je čast i treća riječ je odanost. Kad govorimo o ljubavi, mislim na svoj 30-godišnji boravak u ovom klubu, što kao igrača, što kao trenera. I u ovom trenutku to je prevagnulo da sam tu gdje jesam. Kad govorimo o časti, mislim da ne postoji veća čast od ove časti biti trener ove momčadi koja je u zadnjih 20 godina na daleko i na široko promovirala i ovaj grad i hrvatski narod iz Bosne i Hercegovine, na čelu kluba koji ima 18 trofeja u ovoj državi, na čelu kluba koji je pobjeđivao u velikim svjetskim i evropskim metropolama. I kad kažem odanost, onda kažem, mislim, na trenutak u kome se klub nalazi, a to nije baš najsjajnija financijska situacija, mi više nismo u situaciji da imamo velike proračune i da slažemo jake momčadi koji će biti konkurentni rezultatski za borbu za titulu, ali isto tako mislim da kad je u pitanju ovaj klub nema kalkulacija, da jednostavno uzeo sam ovu momčad i mislim da ćemo svi zajedno napraviti ono što je klubska uprava nama stavila kao cilj. Još jedan put želim se zahvaliti, znači ljudima iz kluba koji su mi dali povjerenje da budem na čelu ove velike institucije. Ako što se tiče momčadi, znači momčad je ekipirana
u uvjetima u kojima se klub nalazi. To znači, imamo momčad koja, osim tri, rećemo malo iskusnijih igrača, ima prosjek 18,5 godina i 15 igrača koji su ponikli iz škole košarke ovog kluba. Vrlo vjerojatno, neki od njih ne bi dobili priliku i ovu čast u ovom trenutku igrati za seniorsku momčad, da je klub financijski na nekadašnjoj razini. Međutim, ja sam dugo s tom djecom, to su igrači kojima sam ja njihovih početaka i ono što mogu reći, to je momčad koja je jako puna talenta, koja je puna energije i želje za dokazivanje. Činjenica je da neće odrasti svi u istom trenutku, ali ja vjerujem da će kroz ovu sezonu ta momčad iznjedriti jedan kostur jednog novog budućeg širokoga koji će biti ponovo konkurentan za boriti se za velike rezultate. Normalno da će biti teška sezona jer mlada je to ekipa, bit će teških utakmica ove godine. Liga Bosne i Hercegovine je puno klubova je ušlo puno ambicioznijih po pitanju rezultata nego što je možda prošle godine bilo i bit će normalno borba na svaku utakmici za svaku loptu i za svaku eventualnu pobjedu. Ono što ja mogu kao trener obećati u ime svoje, u ime svog kolege profesora Brekala, u ime kluba, a i u ime tih mladih igrača, da ćemo dati sve od sebe da na svakom terenu opravdamo dres koji nosi. Hvala povjerenju trenera što me je prihvatio i što mi je dao kapitanstvo. Nisam ja sam mogao vjerovati da će me prihvatiti da budem kapitan ekipe. Drago mi to što će biti. Želim biti vođa u ovoj mladoj ekipi i nadam se da će to uspjeti do kraja ove sezone. Što se tiče treninga, vrhunski sve radimo, još se uigravamo pošto su nam došli nova dva igrača, tako da će do kraja, do 22.10. uigrat ćemo se kako treba da se uigramo. I hvala što smo svi još jednom prihvatili kao kapitanu ekipi i u slačionci i van terena i na terenu i svi. To je to što idemo nadalje. Prvi dojmo je zaista super. Veliko mi je zadovoljstvo što sam došao ovakav veliki i uspješan klub kao što je Hrvatski košarkaški klub Široki. Momci su me i svi ljudi oko kluba zaista prihvatili, tako da sam jako zahvalan na tome. Da ću se od sebe da pomognem ovoj mladoj ekipi, da postignemo onaj rezultat koji je pred nama stavljen. Tako da evo, ovim putem pozivamo sve navijače da dođu i da podrže ovu mladu momčad na ovoj sezoni. This club has a great tradition. You know, a lot of championships have been won here. And just an honor to be here and have a chance to play for this club. I'm happy to be here. Hopefully I can win some games with this club. Okay, thank you. Znači, Kevin je rekao da mu je drago što je došao klub ovako, koji ima veliku tradiciju i da je sretan i da se nada da će biti jako uspješna ova sezona za njega i njegove momčine. Thank you.